Psi lutalice u Novom Pazaru napali su u blizini osnovne škole Desanka Maksimović u Lugu, učenika ID. Na sreću, vozač automobila primijetio je napad čopora i brzo reagovao, spasivši dijete od težih povreda. Incident se odigrao kada je ID krenuo na časove u prvoj smjeni. Roditelji su izrazili veliku zabrinutost zbog sve učestalih napada pasa lutalica i apelovali na nadležne da preduzmu hitne mjere kako bi se obezbijedila sigurnost građana. Ovaj incident dodatno je podigao svijest o potrebi za rješavanjem problema pasa lutalica u gradu. Da podsjetimo, Ministarstvo za ravnomjerni regionalni razvoj, na čijem je čelu tada bio Edin Đerlek, 2023. godine izdvojio je 13,5 miliona dinara za izgradnju azila za pse lutalice. Međutim, radovi na izgradnji još nisu gotovi, a iz gradske uprave su u više navrata mijenjali datum završetka radova.